Dobro večer, poštovani gledatelji. Ja sam Ilija Jandrić, počinje Dnevnik N1. Ovo je vijest dana. Oproštaj od kune. Od ponoći euro je isključivo sredstvo plaćanja u Hrvatskoj. Pa žao mi je za kunu. Kuna je kuna. Naša valuta bila, ali dobro. Velika je razlika, tako da moramo se naučiti. Koji svaki drugi novac? Glavno da ih ima. U Dnevniku ove subote još pogledajte. Je li vladina prijetnja trgovcima zbog neopravdanih poskupljenja pucanju prazno? Oporba kaže da je to zakašnjela reakcija, sindikati traže konkretne kazne. Slab potres pogodio zagrebačko područje, a Zagrepčani srušili rekord prijavama na međunarodnu aplikaciju za prijavu potresa. Peticiju za povećanje dječjeg doplatka na 100 eura za svako dijete u 8 dana potpisalo više od 60.000 građana. Iz vlade poručuju ništa prije iduće godine. Zbog optužbe za špijunažu iranske vlasti objesile Alirezu Abharija, koji je imao i britansko državljanstvo. Oštre reakcije službenog Londona. Hrvatska kuna od danas odlazi u povijest. Plaćanje kunama moguće još samo do ponoći, a potom će nakon dvotjednog prijelaznog razdoblja isključivo sredstvo plaćanja u Hrvatskoj biti euro. Jesu li se građani i trgovci privikli na novu valutu te žale li za starom? U Zagrebu je provjerila naša reporterka Nikolina Matošević. Koliko vam je kila ovih jabuka? 1 euro. Mogu platiti u kunama? Može. Moći ćemo to još samo danas jer kuni se polako odbrojava kraj, pa ćemo od ponoći isključivo eurom plaćati kavu, hranu, račune, gorivo, pa i u toj valuti primati plaću. Ste potrošili kune? Sve potrošili. Koliko vam je ostalo još? E, ne znam. A za dvije kave će biti. Ozbrajamo ovo sitno. Što još možemo potrošiti za to? I koliko vam je ostalo? 8 kuna. 8 kuna. I što se može kupiti za to? Ne, idemo vidjeti mlijeko možda. Prve kovanice kuna puštene su u optjecaj 1994. Na sebi su imale godinu izdanja 93. Zadnje nose 2022. Posljednju prije uvođenja eura. A zamjenom kune za euro Hrvatska dobiva novu nacionalnu valutu i to nakon 28 godina. I dok jedni zbrajaju prednosti koje donosi euro, drugi će pak koju lipu i kovanicu kune ostaviti za uspomenu. Da sam zadovoljnija sa kunom svakako, sa svojom hrvatskom kunom. Bila i ostala, i tako da sam ih pare ostavila u kasici za uspomenu i dugo sjećanje. Pa žao mi je za kunu, kuna je kuna, naša valuta bila, ali dobro. Osjećaj za uspomenu. Za uspomenu. Da. Da se od domaće valute ne opraštaju svi baš lako, pokazuju i podaci Hrvatske narodne banke. U opticaju je ostalo 12,9 milijardi kuna, dok je Hrvatska narodna banka zaprimila 58% novčanica i samo 35% kovanica kune. Vidimo da je jedan dio toga se smanjio u odnosu na 31. prosinca prošle godine, ali još uvijek je značajna količina novca kuna u opticaju koje će se morati pretvoriti. To naravno nije novac svakodnevne potrošnje, to su štednja koja nije u bankama, a koja ima svoje porijeklo, bojim se, u sivoj ekonomiji. Treba ova cijela godina da bi taj novac prošao kroz proces postupnog deponiranja kod banaka i naravno praćenja tog procesa. Zamijeniti kune za eure što se tiče kovanica možemo još naredne 3 godine, dok ćemo novčanice moći konvertirati neograničeno. Više sitniša, centi i kovanica eura znači da će nam i novčanici biti teži, ali i osjećaj da nam je osobni budžet manji. Prelaskom na euro će nam se činiti da se nam plaće puno manje nego što realno jesu. A s druge strane, bit ćemo spremni više platiti za proizvode izražene u eurima nego u kunama. I normalno je u tom procesu, baš zbog tog efekta, osjećati neku tjeskobu prilikom sad ovoga što će nam biti otežano od sutra praktički, preračunavanje u eure. Jedan jako jednostavan savjet je množiti s 10.
jer je lakše nego množiti sa 7,5, a na taj način si ujedno malo uračunavamo onu inflaciju koja se dogodila u cijenu proizvoda. A većina građana tvrdi, odlično vladamo situacijom, kao da nam je euro već godinama u džepu. A kako se snalazite s novom valutom? Odlično. Pa snalazi se dosta dobro. Odlično, to mi je struka. U praksi to ipak izgleda malo drugačije. Koliko je 7 centi kuna odmah? To ne znam. Trebam kalkulator. To je negdje oko 5 kuna. Nemojte me sad matematiku. Koliko je 7 centi? Kuna. Pa, ne znam. Nešto u lipama. Da. Ne? Da. Nešto u lipama, nemam pojma. Pa, to bi moralo malo računati. S vremenom ćemo i to usvojiti bez problema. A ako želimo napuniti novčanik većim novčanicama, gotovinu od 10 i 20 eura od 16. siječnja bez naknade moći ćemo podići isključivo na bankomatima svojih banaka. Nikolina Matošević, N1, Zagreb. Petak 13. ipak je prošao bez službene objave rata vlade prema trgovcima koji su pri konverziji podizali cijene. Možda i zato što je dio njih cijene privremeno vratio na stare. Oporba objašnjava da premijer prijeti samo zato što on sam nije odradio svoj posao. Ekonomisti upozoravaju da bi zamrzavanje cijena bilo iznimno štetno, a sindikati od vlade traže da kazni sve one koji su protuzakonito dizali cijene. Ivan Hrstić ima detalje. Crni petak 13. ipak je bio antiklimaks. Rat između vlade i trgovaca koji su dizali cijene nije se rasplamsao jer nikome nije u interesu. Je li vlada pokleknula pred trgovcima ili obrnuto, ili su popustili i jedni drugi? A ako je istina da je većina vratila cijene, to možda znači da je prijetnja ipak već ostvarila cilj. Privremeno, naravno. Ja mislim da u ovom trenutku nikome ne odgovara za oštravanje. Trgovci već jesu, koliko vidimo, vratili, o tome govori i Ministarstvo gospodarstva. Ali to ne znači da je time inflacija zaustavljena, to jednostavno nije moguće. Vlada ne može zamrzavanjem cijena zaustaviti inflaciju. A hoće li se inflacija smiriti u ovoj godini, ovisi o ne hrvatskoj vladi, nego čitavom nizu vanjskih okolnosti i Europskoj središnjoj banci koja treba poduzeti neke monetarne mjere kako bi se smirile cijene. Većina će vjerojatno vratiti cijene, pričekati koji tjedan da se oluja smiri, pa zatim u ritmu inflacije nastaviti po starom. Onoliko brzo koliko kupci mogu izdržati da ih se kao magarce uči gladovati. U preliminarnom izvješću tržišna i turistička inspekcija zajedno utvrdile su neopravdano poskupljenje u 30% nadzora, a među takvima je ukupno 35% vratilo cijene. Gledajući nadzor samo tržišne inspekcije, čak 78%. No još ne znamo kakav efekt je prijetnja izazvala kod onih kod kojih nije obavljen nikakav nadzor. To što su vladine reakcije zakašnjile, ističu u sindikatima, ne znači da treba progledati kroz prste onima koji koriste svaku priliku povući vlak inflacije. I sve te ne upozoravati, nego ih treba kazniti, jer su s tim trebali računati i stigne se kažnjavati, kazniti one koje se uhvati sad u početku i tako lijepo polako prečešljavati sve druge koji su dizali cijene i na jednak način ih kažnjavati. To je jedino zapravo dobro i pravo rješenje. Drastične kazne će nekoga opametiti. No zašto se vlada oglušila na sve vapaje? Zašto od proljeća kad je uzletila inflacija nemamo praćenje cijena i crne liste kao što su to uveli Slovenci? Pitanje na koje iz Banskih dvora nikad nije stigao uvjerljiv odgovor. Ništa nisu napravili. Slovenci su preko 60 proizvoda i usluga pratili 10 mjeseci prije uvođenja i još godinama poslije. Znači, mi niti imamo nekak, što kaže, uvešće sada crne liste. Temeljem kojih kriterija? Nema nijednog razloga da jedan put mjesečno ne objavljujete kolika je, ne znam, cijena određenih artikla riže. Sad ja govorim stvarno na pamet u tom i tom i tom lancu. To Slovenci i dalje imaju. Pa ako nismo, ako ne možemo izmisliti i ne trebamo izmišljati toplu vodu, zašto to nismo prepisali? Kom prijetiš? Zašto prijetiš? Odradio svoj posao, pa ne trebaš prijetiti. Usporedbe cijena sa slovenskim ipak su donekle zavaravajuće, smatra Novotni. Slovenija je i prije bila znatno jeftinija, a često se ne uspoređuju isti proizvodi. Hrvatska će u narednim godinama
cijene će se približavati cijenama u okruženju Slovenija, Austrija u europodručju i tada ćemo vjerojatno i sa plaćama i sa cijenama biti izjednačeni za istu razinu produktivnosti. Na tehničkoj razini konverzija u euro obavljena je vrlo solidno, smatra Novotni, no zamrzavanje cijena bilo bi iznimno štetno. Ekonomisti u vladi znaju da intervencija na tržištu dugoročno nema nikakvog smisla. Dakle, to je jednostavno u tržišnoj ekonomiji nemoguće, vlada mora jednostavno ublažiti svoju retoriku, a trgovci moraju preispitati svoje cijene ne zbog vlade i vladinih prijetnji, nego zbog nas potrošača. Mi u konačnici potrošači ćemo presuditi hoće li me kod ovog trgovca ili kod ovog ustelja kupiti kavu ili nećemo. No kao u pandemijskom paketu mjera kad je uvjet bio neotpuštanje, vlada treba zaprijetiti da će za subvencioniranu cijenu energije uvjet biti nepodizanje cijena i marži, poručuju sindikalci. Da će podupirati one koji neće u konačnici rezultirati i nekakvim određenim rastom cijena, a na drugoj strani koji to ne budu slušali i koji će dizati cijene, oni neće ostvariti potporu. Pa neka dižu cijene i dalje, a građani će kupovati kod ovih drugih. Bojkot jednih u korist drugih. A prvi korak tog bojkota kreće već s prvim jutarnjim kafićem ili odlaskom u pekarnicu. Prošećite koji blok dalje ako treba, do onih koji nisu koristili priliku svoje kupce gledati kao idiote koji će platiti sve što se od njih zatraži. Ivan Hrstić, N1, Zagreb. A idemo sada u grad pod Marijanom. Gost dnevnika je profesor na Ekonomskom fakultetu u Splitu, Zlatko Garača. Dobra večer i odmah pitanje, kako vi ocjenjujete ovu tranziciju s kune na euro? Smatrate li je uspješnom ili problematičnom? Pa, sa tehničkog aspekta ona je provedena relativno uspješno, međutim ova halabuka koja se digla oko konverzije podizanja cijena za okruživanja za mene je ekonomski irelevantna, ali je više politička, rekao bih populistička, zbog opravdanog gnjeva građana, zbog inflacije i porasta cijena. Međutim, taj gnjev koji bi se inače normalno kanalizirao prema vladi, vlada je pokušala usmjeriti prema nekima drugima, prije svega trgovcima. Vidim da i sindikati pričaju istu priču, ali sve to skupa ozbiljnog ekonomskog učinka neće imati. Je li premijer, kad je iznenađen i ljut na trgovce, trebao anticipirati da će do poskupljenja i neopravdanih zaokruživanja doći i bolje se pripremiti na to? Pa prije svega niko nije smio biti iznenađen da će poskupljenja biti, jer mi smo u razdoblju izuzetno visoke inflacije i ideja da će se inflacija zaustaviti odlukom da se konverzija mora obaviti na način kako zaokružiti cijene na 31.12. je blagorečeno neozbiljna. Znači, cijene će i dalje rasti bez obzira što se ovo do sada na neki način odvijalo prema scenariju koji sam najavio i prije tjedan dana. Vlada se pomalo povukla. Oni koji su, tada sam rekao, napravili glupost pa podigli cijene, a u međuvremenu ih nisu vratili, napravili su novu glupost. Ovo što nam serviraju kao nalaze inspekcija je opet u stvaranju neke histerije, da tako kažem, jer se u istu ravan stavlja podizanje cijena u jednoj pekarnici ili frizerskom salonu ili jednom velikom trgovačkom lancu. Koliko sam ja informiran, u velikim trgovačkim lancima cijena nisu dizane sa 31. na 1., a da će se dizati, to je neminovno. Prošle godine smo imali skokovita poskupljenja pojedinih prehrambenih proizvoda po 20, 30, 40% i to je prolazilo ispod radara. E sada odjedanput uveli smo euro, pa takva poskupljenja samo zbog eura postaju problem. Naime, ja sam siguran da euro sa tim poskupljenjima nema nikakve veze i da će čak biti veliki problem u kasnijim analizama utvrditi koliko je u tekućoj inflaciji, koja će se dešavati i kroz ovu godinu, udio uvođenja eura, a koliko ne. Ja mislim da će taj udio eura biti upravo na onome koji je i prognoziran, oko 0,5% ili do 0,5%, a sve ovo ostalo je tekuća inflacija koju ne može vlada kontrolirati, nju može iskontrolirati jedino tržište. Naime, jedna od argumenata da euro nema veze sa ovom inflacijom i podizanjem cijena
je činjenica da smo mi imamo drugu najnižu inflaciju od svih tranzicijskih zemalja. Da imamo najmanje prinose na državne obveznice osim Slovenije i Slovačke. Prema tome, situacija u ostatku Europe nije bajna da bi mi ovdje sada mislili da je nama najgore na svijetu. Teško je, bit će još teže, ali naprosto to je izvan kontrole, ja mislim, i vlade. Vlada se mogla bolje pripremiti ili je bar mogla promijeniti svoju strategiju najave komunikacije uvođenja eura, gdje su oni uporno ponavljali da poskupljenja neće biti, a ona su se morala nužno desiti. Da je vlada na vrijeme odustala, malo bolje informirala građane, ja mislim da je to najviše što je vlada mogla napraviti. Što uopće sad vlada može napraviti? Evo, rekli ste da usprkos onim prijetnjama za sad sve ostaje na tom dojmu da inspekcije malo više pojačano kontroliraju poduzetnike. No što mislite o najavama da se zamrznu cijene većeg broja proizvoda ili da se ukine povoljna cijena električne energije nekim poduzetnicima? To su dva problema. Generalni je problem kontrole cijena većeg broja proizvoda, što će sigurno dovesti do nestašice. Ovo što smo do sada imali, da je vrlo mali broj proizvoda imao ograničenu cijenu, je moglo proći kod poduzetnika, jer imate recimo mljekarsku industriju koja ima asortiman od 50-ak proizvoda, e ako jednom zamrznete cijenu, onda se to može kompenzirati kroz ostale cijene. Međutim, zamrznuti cijene velikog broja proizvoda, tu bi onda sigurno došlo do nestašice. Ovo kažnjavanje po kriteriju da li je nešto opravdano ili nije, je vrlo arbitrarno i kako ćete nekoga dokazati da je neopravdano podigao cijene. U tržišnoj ekonomiji nema neopravdanog podizanja cijena. Jedino je tržište i kupci ti koji će reći da li je nešto opravdano ili nije. Kriteriji da je neopravdano, prestat ćemo kupovati te proizvode. Kako komentirate podatak koji smo evo čuli jučer da je gotovo 13 milijardi kuna i dalje u opticaju, iako je danas posljednji dan te mogućnosti dvojnog plaćanja? Gdje je taj novac, tko ga čuva, postavlja se pitanje. Ja vam na to ne znam odgovor, osim da je možda HNB krivo procijenio koliko je kuna u opticaju, ali stvarno ne bi mogao spekulirati. Meni je bilo čudno da se uopće toliko kuna po najavama HNB-a nalazi izvan financijskog sustava. Bilo je govora o 39 milijardi kuna tada, jer navodno da Hrvati to drže, ajmo reći, u čarapama. Ono što je moja spoznaja, svi oni koji štede u čarapama zapravo su štedili u eurima. Tako da vam odgovor na ovo pitanje ja ne znam. Da, nevjerojatno, 12,9 milijardi, ali evo, valjda nije u čarapama. Na kraju, profesore Garača, vaše osobno mišljenje, koliko će građanima trebati vremena da se nauče na euro i prestanu preračunavati cijene u kune? Pa ja mislim da će trebati relativno malo vremena u smislu da će oni od toga odustati, jer je to naporno, zamorno, a zapravo se jako teško snalaziti i to preračunavati. Tim prije što ćemo i dalje imati inflaciju, pa ćemo imati korekcije cijena i u eurima. I naprosto će građani prihvatiti da to košta toliko eura i zaboraviti preračunavanje. Osim u nekim raspravama, razgovorima, diskutirati o tome, ali u dućanu mislim da će malo ko nastaviti preračunavati. Hvala vam na gostovanju u Dnevniku N1. Bio uživo iz Splita profesor ekonomije Zlatko Garača. Zoran Garača, oprostite. Željko Garača i svako vam dobro. Željko Garača, ispričavam se. Gledate Dnevnik N1, donosimo i ovu priču. Peticiju za povećanje dječjeg doplatka na 100 eura za svako dijete u 8 dana potpisalo više od 60 tisuća građana. Iz vlade poručuju ništa prije iduće godine.
Potres koji se u 10 sati i 4 minuta osjetio na širem području Zagreba imao je epicentar kod Markovog polja, a magnitudu 2,9 prema Richteru. Prema riječima seizmologa i seizmološke službe Republike Hrvatske Krešimira Kuka, riječ je o slabom potresu, pa osim što se široko manifestirao i zabrinuo dio građana, nije izazvao veće štete. Kuk kaže da i ovaj potres povezan s jakim potresom koji je pogodio Zagreb prije gotovo 3 godine, 22. ožujka 2020. nakon kojeg su uslijedili brojni naknadni potresi. Iz Europskog mediteranskog seizmološkog centra, koji je prvi objavio podatke o jutrošnjem potresu, izvijestili su pak da su Zagrepčani oborili rekord po broju dojava za potres. Primili su 5.500 dojava u samo 5 minuta nakon potresa, što je za takvu jačinu potresa rekord. Hrvatska se pod težinom demografskih problema nalazi na začelju europskih zemalja po izdvajanjima za dječji doplatak koji trenutno iznosi od 190 do 299 kuna, odnosno od 26 do 39 eura. Građanska inicijativa za djecu pokrenula je peticiju za povećanje doplatka. Peticiju je do sada potpisalo više od 64.000 građana koji žele ukidanje cenzusa i doplatak za svako dijete u iznosu od barem 100 eura. No i Središnjeg državnog ureda za demografiju poručuju da se na izmjenama intenzivno radi, ali teško da će biti gotove prije kraja ove godine. Detaljnije Lucija Ptičar. Kristina je majka 2 dječaka i 2 djevojčice blizanke i mjesečno prima 1800 kuna dječjeg doplatka. Nastave li vlasti, kaže, s takvim mizernim isplatama, ne zna kako će djeci uz inflaciju i povećanje troškova moći priuštiti kvalitetno odrastanje. Teško je danas preživjeti sa našim primanjima i sa plaćama. Potrepštine za djecu, kao što znaju svi roditelji, su ogromne narasle cijene. Kad dođe školska godina, za 2000 kuna svim 4 djece ne možete kupiti ni osnovne stvari, čak ni tenisice. U prosincu 2022. 125.000 korisnika primjelo je dječji doplatak za 244.000 djece. Aleksandra, majka 3 djece, nije u toj skupini jer njezina mjesečna primanja prelaze dohodovni cenzus od oko 2330 kuna, odnosno 309 eura. Podržava peticiju i smatra da se doplatak mora povećati, kao i da ga trebaju imati sva djeca. Mislim da je to sramotno, ali vi stvarno danas roditelji, znači, svjedočimo, kao što sam rekla, povećanje cijena na svakodnevnoj razini, znači ne možete pokriti one neke osnovne troškove, a kamoli znači da možete djetetu priuštiti neki normalan život, a kažem da ne govorimo o nekim dodatnim nekim aktivnostima ili zadovoljiti neke potrebe koje nisu, znači, samo minimum. Da bi roditelji djetetu u prvim godinama života osigurali osnovne higijenske potrepštine kao što su pelene, adaptirano mlijeko, vlažne maramice, šampon i kremu, mjesečno trebaju izdvojiti oko 630 kuna, odnosno 85 eura. I to je već iznos koji debelo prelazi najniži dječji doplatak od 199 kuna, odnosno 26 eura. Roditeljima tako za osnovne potrepštine nedostaje 440 kuna, odnosno gotovo 60 eura mjesečno. Stoga inicijativa za djecu ističe: ne tražimo previše, već minimum. Vladajući pred izbore 2024. obećavaju promjene. Stvaranje povoljnijih ekonomskih uvjeta za obitelji važan je prioritet programa vlade za razdoblje od 2020. do 2024. godine, zbog čega je ove godine i planirano donošenje zakona o doplatku za djecu. Izmjenama se namjeravaju povećati iznosi doplatka za djecu za sve skupine korisnika, kao i redefinirati postojeće cenzusne grupe. Ukupno za doplatak za djecu, rodiljne i roditeljske potpore izdvaja se 3 milijarde kuna godišnje. Vlada je pritom omogućila besplatne školske obroke, prijevoz i udžbenike za učenike, te financira brojne druge mjere kojima se osnažuju obitelji s djecom diljem Hrvatske. U 2 desetljeća broj djece koja primaju dječji doplatak u Hrvatskoj dvostruko se smanjio. Tako je 2002. doplatak primilo više od 550.000 djece. Demografi razočarani.
Stjepan Šterc napominje kako država djecu ne smije promatrati kao trošak, nego kao investiciju, odnosno ulaganje u budućnost. Pritisak, dakle, javni mora apsolutno biti, jer ta problematika pokazuje sa svakim novim podatkom da mi zaista jesmo u situaciji kad ne možemo to mirno promatrati. Strateško pitanje broj jedan je demografski opstanak Hrvatske i neka to konačno naši izvršitelji glavni shvate. Hrvatska zaista jest jedna od najugroženijih populacija u svijetu. Ako nećemo ulagati u djecu koja su naša budućnost, u što ćemo? I zato da se ne bi ostvarila predviđanja Eurostata u kojima bi Hrvatska za 3 desetljeća mogla imati 660 tisuća stanovnika manje nego danas, vladajući trebaju zasukati rukave i krenuti u revitalizaciju demografske slike. Inače bi dječja igrališta mogla postati prazna, baš kao što je ono na Zagrebačkoj Trešnjevci bilo danas. Lucija Ptičar, N1, Zagreb. Saborska oporba pokreće interpelaciju o radu vlade zbog obnove Zagreba i Banije koja, kako kažu, ide puževim korakom. Interpelaciju inicirala čelnica GLAS-a Anka Mrak-Taritaš, koja je jutros u našem Novom danu objasnila taj potez. Nesnalaženje nakon potresa, nepostojanje, ne mogu reći da obnove nema, nešto se dešava, ali to ide puževim korakom, ide tako jako sporo da je to jedna od najvećih sramota ove vlade. Mjesto gdje se treba o tome raspravljati je Sabor. Način tražiti interpelaciju o radu vlade, dakle premijera Plenkovića i svih ministra, i zaključak je da bi svaka 3 mjeseca u Saboru trebalo biti izvješće kakvo je stanje vezano uz obnovu nakon potresa. SDP kritizira prijedlog zakona o pomorskom dobru koji je vlada uputila u saborsku proceduru. Članovi SDP-a smatraju da će zakon zabraniti građanima pristup na pojedine dijelove pomorskog dobra, prvenstveno plaža za koje će se dodijeliti koncesije. Novinarima su se obratili na splitskoj plaži Žnjan, koju navode kao primjer problema s koncesijama. Iako je njezino nasipanje platio grad Split, o dodjeli koncesije na Žnjanu odlučuje županija. Ono što nam je u potpunosti neprihvatljivo jest podjela plaža na javne plaže i na plaže koje će biti na raspolaganje samo gostima hotela, na način da će do one biti definirane kao morske plaže hotela, kampona i turističkih resora, i moći će se povezivati u funkcionalnu cjelinu sa hotelima i na taj način će biti svim građanima onemogućen slobodan pristup pomorskom dobru. U mom razgovoru sa ministrom pomorstva uvjerava me da neće to tako biti. I ja sam mu rekao da ću izjaviti da to vjerujem, a ako se to tako ne uspostavi, da ću na svaku ogradu koja bude postavljena temeljem tog zakona staviti njegovu sliku. Tako da evo, možda će biti posla i za tiskare, ko zna. Hrvatsko novinarsko društvo organizirat će 5. veljače prosvjed točno 6 mjeseci od tragične smrti novinara Indeksa Vladimira Matijanića. Prosvjed će krenuti ispred Novinarskog doma u Zagrebu s odredištem na Trgu Svetog Marka ispred zgrada Vlade i Sabora, a nazvan je "Oprostite što smetam, ne mogu disati". U HND-u kažu kako njime žele upozoriti da aktualna vlast zataškava ovaj slučaj i okolnosti smrti novinara, jer ni nakon 6 mjeseci nije pokrenut službeni postupak, nitko nije smijenjen, niti je itko odgovarao, čak ni na disciplinskim ili etičkim odborima. Poručuju kako neće odustati od zahtjeva za smjenu ministra zdravstva Vilija Beroša. Jednostavno, Hrvatsko novinarsko društvo praktički 6 mjeseci, taj dan će biti točno 6 mjeseci, cijelo ovo vrijeme ustrajno upozorava na činjenicu da aktualna vlast, počevši od ministra Beroša pa nadalje, zataškava ovaj cijeli slučaj. Jednostavno, želi se obračunati s mrtvim čovjekom koji je svoj cijeli profesionalni život posvetio borbi za javni interes. Jednostavno, mi kao Hrvatsko novinarsko društvo ne možemo prihvatiti činjenicu da nitko nije odgovoran. Prije nekoliko mjeseci našu peticiju u kojoj smo tražili novu nezavisnu komisiju, odnosno povjerenstvo, potpisalo gotovo 5000 građana i građanki. Tražili smo ostavku i u tome ćemo ustrajati. Vijesti svijeta. Iran je pogubio vješanjem britansko-iranskog državljanina Alirezu Akbarija
nakon što ga je osudio na smrt pod optužbom da je špionirao za Veliku Britaniju. Britanija se ranije smaknuću bivšeg zamjenika iranskog ministra obrane protivila, a kaznu je opisala kao politički motivirano i pozvala na njegovo hitno oslobađanje. Britanski premijer Rishi Sunak u tweetu je napisao da je zgrožen egzekucijom Akbarija, ocijenivši to kukavičkim i barbarskim činom. Britanski ministar vanjskih poslova James Cleverly napisao je da Iran pogubio britanskog državljanina te da to neće ostati bez odgovora. Vijest o pogubljenju objavila iranska državna televizija. حکم علیرضا اکبری اجرا شد. اکبری به جرم افساد فی الارض و اقدام ضد امنیت داخلی و خارجی کشور از طریق جاسوسی به اعدام محکوم شده بود. وزارت اطلاعات پیشتر اعلام کرده بود اکبری از مهمترین عوامل نفوذی سرویس جاسوسی انگلیس بود و اطلاعات مهم کشور را به صورت کاملا آگاهانه در اختیار سرویس جاسوسی دشمن قرار میداد. Nastavljaju se borbe u Ukrajini, dok Rusija tvrdi da su njezine snage zauzele Soledar, Ukrajinci to i dalje opovrgavaju. Tvrde da njihova vojska i dalje ima kontrolu nad gradom, iako je situacija jako teška. Rusi ne miruju, jutro su izveli veliki napad na Kijev. Pogođena je ključna infrastruktura. Prema riječima ukrajinskih dužnosnika, oštećena je 18 kuća, a raketa je pogodila i stambenu četvrt u blizini glavnog grada. Nastao je veliki krater od eksplozije, oštećene su kuće, mještani su šokirani. Eksplozije su odjekivale i u Harkivu i Zaporižju. 6 godini ranku. Što spali, jak obično, svi. I počuli vzriv. Vyšli na ulicu, tut vikna povilitali. Vyšli na ulicu, dimse tut vyrva. Даже нічого не понял. Важка битва за Донеччину триває. Битва за Бахмут і Соледар, за Креміну, за інші міста і села Сходу нашої держави триває. Хоч ворог і зосередив найбільші свої сили саме на цьому напрямку, наші воїни, Збройні сили України, усі сили оборони і безпеки захищають державу. 324 дні повномасштабної війни, а як все змінилося для Росії? Вони там вже гризуться між собою за те, кому приписати якесь там тактичне просування. Це чіткий сигнал невдачі для ворога. І це ще один стимул нам усім, щоб більше тиснути на окупанта і щоб завдати ворогу більше втрат. На плиноводу, який спає Литву і Латвію, сьогодні це догодила експлозія. Пламен се дизао і до 50 метара у зрака, пожар се видео на удаленості од чак 17 кілометара. Према првим інформаціям, узрок експлозије цјевовода, кој је стар 40 година, вјеројатно је технички квар. Евакуирано је 80 људи који живе у близини, али су се касније могли вратити својим кућама. Плиновод ће бити поправљен у идућим данима, а залихе плина које се испоручују Латвији преусмерене су на други цјевовод. Well, I think we are talking about the technical failure. I mean, the pipeline itself is quite old. We are talking about the pipeline which is about 40 years old. So I think it's very likely that it's a technological failure. And of course, we cannot rule out other possibilities, but I think the main one is actually, as I said, it's a technical failure that we have to restore, and I think in the morning tomorrow we will already have those processes in place and the pipeline will be restored in a few days. U Češkoj je održan prvi krug predsjedničkih izbora, a u drugi krug ušli su čelnik oporbe Andrej Babiš i umirovljeni general Petr Pavel. Prema prvim rezultatima koje je objavila češka televizija, njih dvojica gotovo su izjednačeni u prvom krugu. Svaki je dobio nešto više od 35% glasova birača. Pavel je u blagoj prednosti prema posljednjim podacima. Analitičari procjenjuju da bi svaki od njih bio prozapadni predsjednik od aktualnog Miloša Zemana, s tim da je umirovljeni general Pavel potpuno u skladu s politikom češke vlade kad je riječ o podršci Ukrajini, dok je milijarder Babiš u dobrim odnosima s mađarskim premijerom Orbanom, te se zauzima za manju češku vojnu pomoć Ukrajini. Odaziv birača bio je oko 67%, a drugi krug izbora održat će se za 2 tjedna. Se snaží přesvědčit vládu, aby konečně začala pomáhat lidem, aby vyřešili cenu elektřiny, to je velký problém a samozřejmě další věci. Na konci desetiletého období Miloše Zemana
Všichni jsme si zažili degradaci důstojnosti prezidentského úřadu, takže primárně budou asi o tom, jak mu vrátit důstojnost a jak taky nastavit v naší zemi normální kurz komunikace a snahy dosahovat výsledků ne konfrontací, ale raději spoluprací. Klimatska aktivistica Greta Thunberg posjetila je napušteno mjesto u zapadnoj Njemačkoj, Lucerat, gdje se danima prosvjeduje protiv širenja jednog od najvećih njemačkih otvorenih ugljenokopa. Njemačka se ovime sramoti, poručila je Thunberg i odlučila se priključiti demonstracijama koje su slijedile nakon odluke regionalnog suda u ponedjeljak, kojom je potvrđena radnija odluka o ispražnjenju sela čije zemljište i kuće sada pripadaju tvrtki RVU. Prije nekoliko dana ondje je stigla i policija koja je pokušala udaljiti prosvjednike. Za danas je najavljen i novi prosvjed. I've been following the developments, what's been happening and the people who are resisting, people who have been resisting this for years, and it's shocking to see what's happening. Both what's happening on the pictures, but also here in real life. They should stop this destruction immediately, and also secure a just transition and climate justice for all. This is only a part of a global climate movement, and we stand together in solidarity. Bivši nogometaš Zadra, Almir Raščić, teško ozlijeđen u sinoćnjoj tučnjavi, pa onda i pucnjavi u Goraždu u Bosni i Hercegovini. Policija još uvijek traga za napadačima. Dežurni liječnik utvrdio je da je Raščić zadobio ozljede u vidu prijeloma baze lubanje i krvarenja iznad lijevog uha, te se nalazi u životnoj opasnosti. Raščić je hitno prevezen u klinički centar Univerziteta u Sarajevu, gdje je i operiran. Očevid je obavila kriminalistička policija Bosansko-Podrinjskog kantona. U ulici 43. Drinske brigadi, grad Goražde, u prolazu te zgradi, zateklo jedno lice u ležećem položaju sa povredama na glavi, praćeno krvari. Dežurni ljekar je konstatovao da je lice životno ugroženo, da se radi o licu R.A. iz Goražde. Išto je u 22.50 upućeno na klinički centar Sarajeva. Obavješten dežurni tužilac kantonalnog tužilaštva u Goraždu koji je pomenuto bilo okvalifikovao kao ubistvo u pokušaju. Operativni rad na terenu za rasvjetljavanje ovog djela je u toku. Pogledajmo još i vremensku prognozu koju je pripremio meteorolog Bojan Lipovšćak. Duboka ciklona nalazi se sjeverno od Velike Britanije. Nad Europu prodire nestabilan blažan zrak s Atlantika. Nestabilan zrak prodrijeć će u nedjelju južno od Alpa i doći će do formiranja Dženovske ciklone. Hladna anticiklona je nad istočnom Europom te blokira premještanje nestabilnog zraka prema istoku i usmjerava ga prema sjeveru. Naši krajevi nalaze se pod utjecajem tople zračne mase. Sjeverno od Alpa prolazi oslabljena hladna fronta koja je još jutros djelovala na vrijeme u našim sjevernim krajevima. Sutra, u nedjelju, promjenjivo oblačno i dalje iznad prosječno toplo. Poslije podne na oblačenje sa zapada koje će se naveče proširiti u cijelu unutrašnjost i na Jadran. Jugo u jačanju, u noći na ponedjeljak, na sjevernom Jadranu, Kvarneru i u Gorskom Kotaru očekujemo obilne oborine, a u planinama iznad 1000 metara kiša će prelaziti u snijeg. Temperature zraka najviše dnevne biti će od 9 do 10, na Jadranu iznad 10 stupnjeva. Jugo će jačat, uz obalu će kiša padat osobito na Jadranu i u planinama zaobalja. U planinskim krajevima Gorskog Kotara i Like naveče snijeg. Jaka ciklonska aktivnost nad Dženovskim zaljevom i sjevernim Jadranom uz jugo uzrokovat će manji porast temperature zraka do sredine tjedna. Krajem tjedna ponovo zahlađenje, skretanje vjetra na buru, a u unutrašnjosti djelomično razvedravanje uz jutarnju maglu i mraz. U idući tjedan u unutrašnjosti prognoziramo obilnu kišu do 30 litara na četvorni metar koja će padati s promjenjivim intenzitetom i kraćim prekidima gotovo cijeli tjedan. Temperature zraka od srijede u padu, tako da je u unutrašnjosti u četvrtak moguć i snijeg. Na Jadranu jugo
uz obilne oborine, a moguće su i lokalne grmljavine, tek krajem tjedna prestanak kišnog razdoblja. Očekujemo mjestimice velike količine oborine do 70 litara kiše. Puhat će vjetrovi južnog kvadranta, a sredinom tjedna jugo i oštro puhat će olujnom jačinom, a uz plimu i visoke valove moguće je i lokalno plavljenje obala. Krajem tjedna na sjevernom Jadranu zapuhat će bura. Ali sutra ukratko oblačno, jugo i nešto malo hladnije. Toliko u Dnevniku, pratite nas i na našem portalu n1info.hr. Hvala na pozornosti, doviđenja.